Analizirajući parametre za razvoj privrednog ambijenta u općinama i gradovima Bosne i Hercegovine, kao što su prihodi, broj zaposlenih, izvoz i broj novoformiranih kompanija, općina Banović ostvarila je pozitivne rezultate u nekim od kategorija. Općina Banović se nalazi znači u toj kategoriji gdje je u kategoriji srednjih općina ostvarila rast u broju kompanija i porast prihoda i veliko mi je znači zadovoljstvo što smo danas ovdje imali priliku da razgovaramo o tome na koji način je kroz razne aktivnosti koje poduzima općina Banović zapravo i došlo do toga, a to su razni znači projekti i subvencije koje stimulišu razvoj malih i srednjih preduzeća kao i podsticaj za poduzetnike da otvaraju obrte, da pokreću vlastite biznise, što je znači za svaku pohvalu. Analizu je uradila vodeća bonitetna agencija u Bosni i Hercegovini, LRC iz Sarajeva, a priznanje je uručeno općinskom načelniku Begi Gutiću. Kruna razvoja privrede općini Banović ne dodjeljuje se prvi put. Kao što znate, i prošle godine općina Banović je dobitnik krune razvoja. S jedne strane za općinu Banović to znači da smo mi na dobrom putu, na pravom putu kada je u pitanju razvoj poduzetništva i privrede na području Banovića. Evo danas smo imali priliku da u razgovoru sa predstavnicima LRC-a se uvjerimo da su Banovići po parametrima koje mi ne postavljamo, koje postavlja upravo ova bonitetna kuća, drugi po privrednom razvoju kada je u pitanju područja Tuzlanskog kantona. Kako su kazali, općina će nastaviti podržavati nove projekte i biznise, a sve uz pomoć partnera i prijatelja koji imaju iste vizije privrednog razvoja.